Dobrodošli na otvorenje izložbe Svjetlo života autora Ivana Tomića Care i Đine Spajića. Izložba je to koju smo upriličili u sklopu obilježavanja Dana grada Ljubuškog. To je ujedno i drugo događanje. Podijeljena je po narativu, kao što vidimo ovdje na slike vedre i slike tužne. A isto ona nas tako vode u misteriji od tajstva svjetla. Pozdravio, zahvalio vam. Sam nešto pa. Zahvalio vam na dolasku, a ja neću previše dužiti, zato je car zadužen. Stao sam. Hvala vam svima. Hvala. Ovo mi je i čast i zadovoljstvo biti ovoliko ljudi što su dali obola ovo našem svijetu života. Drago mi je, moram se zahvaliti svima i Fradari kao domaćinu i gradskom poglavarstvu, svima. Šta? Hvala tu. Prije nego otvorim, ja želim jednu riječ reći, a to je Ivano i Đini čestitam na ovoj lijepoj večeri koju su nam priredili i samo naslovo i ovi izložbe fotografija, a to je svjetlo života.